Ja sam Jovo Bukvić, dolazim iz Poreča, dolazim vezano za liječenje nogu zbog loše cirkulacije. Liječio sam se 1 godinu u Hrvatskoj, u Rijeci, boravio sam u Baro komori više puta i boraveći u Baro komori u Puli saznao sam za vašu bolnicu. Tako na temelju tog saznanja, odnosno preporuka koje su bile za jedno vrlo uspješno liječenje i kvalitetno, tako da me je to navelo da bi posjetio ovu bolnicu. U ovoj bolnici sam bio na pregledu prije otprilike 1 mjesec. Izvršili smo sve te preglede koje su doktori smatrali da su potrebni za moje zdravlje i na temelju toga su preporučili da napravimo jedan taj kirurški zahvat, odnosno da se napravi protok tih vena, odnosno da se poboljša cirkulacija u nogama. Jučer smo napravili taj zahvat, tako da nadam se da će to biti sve u redu, odnosno kako spada. Sam dolazak, znači kao što sam prije rekao, je ovdje je zbog te preporuke gdje je više ljudi koji dolaze u Baro komoru u Pulu ovdje bilo i svi su bili zadovoljni, tako da me je to navelo. Moram istaći da pri dolasku prije mjesec dana na svim tim pregledima bio sam jako zadovoljan i nisam se uopće razmišljao da li prihvatiti to liječenje ili ne. I tako kad sam dobio obavijest od doktora Mitrova, preporuku što trebam napraviti, onda smo se dogovorili i tako da sam došao u ovu bolnicu na liječenje. Tako da u toku samog ovoga liječenja bi pohvalio svo osoblje na toj njegi koju su pružili prema meni.